smo se ovdje okupili zbog problema naše neupisane djece. Problem ove godine je neupisano 13 jasličke djece, ali to nije problem samo ove godine, dakle problem se vuče i prošle godine. Znači 2 godine zaredom imamo neupisanu djecu sa područja općine Proložac i zakon je tu vrlo jasan. Zakon o predškolskom odgoju i obrazovanju je ove godine u svibnju izmijenjen i jasno definiran. Znači općina, odnosno jedinica lokalne samouprave koja nije u mogućnosti osigurati boravak djece, znači jasličke dobi i predškolske dobi na svom području, ona je dužna organizirati boravak te iste djece, naravno s sporazumom o novčanim obvezama, u prvoj susjednoj jedinici lokalne samouprave koja ima tu mogućnost. Prološka djeca u sustav jaslica i 10-satnog programa niti jedno dijete nije upisano. Znači kad vi čujete 13 nije upisano, onda se misli da su neki upisani. Niti jedno dijete nije upisano, isključivo zbog sporazuma o financiranju između dva osnivača. To je općina Proložac i grad Imotski. Taj sporazum je sklopljen 2012. godine. I od 2012. do 2022. 10 godina se nije promijenio. A on definira kvote. Mi svi apeliramo, znači, i na vijećnike vladajuće stranke i one vijećnike oporbenih stranaka da ne dozvole ovo, da svojim činjenjem ne utječu na ovakve odluke, znači da dalje djeca ostaju neupisana, jer oni su svi odgovorni.